Od 8. ožujka 1857. kada su radnice u Njujorku protestirale zbog loših radnih uvjeta i niskih plaća, preko velikih prosvjeda početkom 20. stoljeća sve do danas, žene traže ravnopravnost i u tome i dalje nisu u potpunosti uspjele. Nažalost, gotovo je jako malo područja gdje neravnopravnost nije očita. Znači, dalje više od 90% žena vodi cjelokupno kućanstvo i brinu se također o djeci i o školovanju djece, a kad dolazimo na polje posla, i dalje su 15% u prosjeku manje plaćene od muškaraca za ista radna mjesta. A ona rukovodeća rezervirana su većinom i dalje za muškarce. Žene su uglavnom zadužene u nekakve niže položaje, ne nužno lošije, nego niže. Znači, nema ih na rukovodećim mjestima i općenito u kolektivima gdje se donose bitne nekakve odluke je jako, jako malo žena. Definitivno kao društvo moramo dati doprinos. Znači, žene se bore i dalje, ali i muškarci moraju dati svoj doprinos da budemo ravnopravni. Žene danas slave svoj dan i zato im barem danas treba posvetiti posebnu pozornost. Zato što je to dan dama, damama se lijepo treba ugađati, treba ih zalijevati kao cvijeće, treba maksimalno damama dati uvijek prava. Sjetite li se i neki poklona? Recimo? Uvijek se sjetim poklona cvijeća, obavezno. Cvijeće je danas bilo najčešći poklon damama, no one same, barem je tako pokazala naša anketa, ipak više od poklona cijene nematerijalne stvari. Što je jednoj ženi najbolji poklon? Je li to neki materijalni, nematerijalni? Važna ljubav, a onda može biti materijalno. Što mislite, što je ženi najljepši poklon? Pa ljubav, pažnja, zahvalnost nekada. Taj poklon se ne može kupiti. Prijateljstvo i ljubav, osjećaj za nekoga. A svoje osjećaje u obliku darova danas su ženama smještenima u sigurnoj kući poklonile članice Innerville kluba Slavonski Brod. Htjeli smo posebno štićenice ili stanarke sigurne kuće još malo dodatno iznenaditi na način da su se uključili i obrtnici Slavonskog Broda. Tako da su pripremili neke poklone, neku zakusku, kolačiće, da i tim ženama bude ovaj dan poseban. A članice ovoga kluba, koje čine 18 brođanki, sigurnoj kući pomagat će i u nastavku godine. Htjela sam reći da je kupljena vrtna garnitura i suđe smo kupili 3 kompleta. Ideja nam je da se u dvorištu gdje je ta vrtna garnitura napravi tenda, da napravimo igralište. Posebno blagi danas su prema ženama bili i brodski policajci. Vozačice koje su se oko podneva kretale Vukovarskom ulicom zaustavljala je policijska patrola, no s prigodnim razlogom. Ove godine smo se organizirali na Dan žena. Policija u suradnji s autoklubom nagrađuje vozačice koje nisu počinile prometne prekršaje, koji su uzorni vozači sa prigodnim poklonima. Što im dijelite danas? Danas im dijelimo prvenstveno ruže. Cilj nam je povećati oprez u prometu i odgovorno ponašanje. Tako da ne bude sve baš profesionalno i strogo. Naš voditelj servisa i tehničke službe poklanja ženama vozačicama ružu i prigodan hakov poklon, a prve 3 vozačice smo dodatno nagradili besplatnim godišnjim članstvom u Hrvatskom autoklubu. Ovom prigodom, evo, izvolite jednu ružu, poklanjamo vam. Hvala. Isto tako jedan miris, jednu kemijsku olovku. Onako, mislila sam da je nekakva kontrola, a na kraju jako lijepo iznenađenje. Vezani ste, dovozili ste primjerenom brzinom, sve pod kontrolom. Da, da, danas i uvijek tako. Sretan 8. ožujak, izvolite. Hvala vam puno. Kako dugo vozite? Od 97. I do sada sve proteklo ok, niste kažnjavani? Ne. Nikad niste dobili kaznu? Ne, samo jedno upozorenje. Što mislite, tko su bolji vozači, muškarci ili žene? Pa žene. Pa mislim žene. Iako će muškarci gotovo uvijek tvrditi da su bolji vozači od žena, statistika ipak govori drugačije. Iako žene češće čine manje prometne prekršaje poput nepropisnog parkiranja ili blažih prekoračenja brzine, u onim težim prekršajima prednjače muškarci. Kad govorimo o teškim prometnim nesrećama, evo, na području policijske uprave Brodsko-posavske, žene nisu bile počinitelji takvih prometnih nesreća u prošloj godini, dok nažalost muškarci jesu. Koliko je prostora za poboljšanje položaja žene u društvu još ostalo,
zapalo, možda najbolje govori podatak upravo o vozačicama. I dok je prva Hrvatica za volan automobila sjela 1914. u Saudijskoj Arabiji, primjerice, tek od 2018. godine žene mogu imati vozačku dozvolu. Ženska prava krše se i dalje diljem svijeta, a svaka nova kriza poput zdravstvene, gospodarske, sada i one ratne u Ukrajini, odražava se nažalost i na položaj žene, te otvara prostor za još veća kršenja ženskih prava.